Nova vremena traže i prikladne metode evangelizacije. Dragi stanovnici Hrvatske, radostan sam što mogu pozdraviti cijelu ovu voljenu zemlju i sve njezine stanovnike. Mir vam! Dragi Hrvati, u vama sam susreo vjernike, snažne u kušnjama, dragi Hrvati, uvijek gledajte naprijed. Spasi nas, Gospodin, samo se u Tebe uzdamo. U Tebe se, Gospodine, uzdam, ne daj da se ikada postidim. Spasi, Gospodine, svoj narod koji živi u Hrvatskoj, hvaljen Isus Marija.